Razgovor dvojice ja unutar mene jednog. Koji je to točno osjećaj što me drži zadnje 2 sata? Neprihvaćanje duše i njezine potrebe da se izrazi ili nemogućnost da prodrem van naučenih okvira razmišljanja? Provodim drugi dan na planini. Oko mene je borova šuma, snijeg, tragovi divljih životinja i moje misli. Primjećujem šablonu razmišljanja i njezine zamke koje u vrevi standardnog života prividno izgledaju kao štit. Ali od čega se to štiti? Čega bih se trebao bojati? Sudbina je takva kakva je. Na neke elemente mogu utjecati, dok neki u obliku neodrađene karme dolaze. Ono na što mogu utjecati traži jake promjene i ne ostavlja ništa drugo na izbor ako želim vidjeti tu promjenu. Često znam pomisliti kako posjedujem manjak ljubavi prema sebi, a taj manjak neizmjerno fali u slagalici samorazvoja. Puste misli kako bih trebao nešto napraviti po tom pitanju znaju biti frustrirajuće. Slikovit primjer opisuje muškarca dok pokušava pišati, a iza njega je red za WC. On se sili olakšati što brže, ali baš tada mu ne ide i tada postaje frustriran. Što mi preostaje na kraju balada? Prepusti se i počni vjerovati u bezgrešnu kreaciju apsolutnog postojanja. Blagoslovenje si Gospodi, nauči im ja. Pišući ove retke uviđam kako se liječim. Iza mene navjeru pitanja, ali dolaze i odgovori. Stoga da se vratim na početak i objasnim si koji je to točno osjećaj koji me drži zadnja 2 sata. To je osjećaj blokade i žalosnog tumaranja. Uhvatim se u samoanalizi i oštro reagiram na svaku prepoznatu misao. Jasne su kao dan. Planiram kako potrošiti vrijeme. Okrivljujem nekog drugog za nastalu situaciju. Tražim opravdanja. Pohotne misli znaju biti interesantno umarajuće i na kraju se pitam zašto ne znam drugačije. Želim mir, ali si ga ne priuštim. Vrlo zanimljiva pojava. Bojane, ali stvari su se počele mijenjati. Upravo si propustio let za Izrael i došao tu na Romaniju. Zar ne? Znači stvari se mijenjaju. Pronalaziš svoju sredinu u ovom postojanju. Odavde možeš izaći puno bogatiji ako se predaš i dozvoliš priznati si kako je sve baš kako treba biti. Ne traži više nego što možeš ponijeti. Znaš, često si to znao činiti u prošlosti. Dokazati drugima kako možeš, tjerao sam sebe preko granice ugoda. A tamo su te dočekali bol, ljutnja, bijes i osuda. Svjestan si da možeš velike stvari i u to ne sumnjaj nikada. Pusti sada malo neka život struji, onako mekano kako i sam znaš reći. Ono što ti ne odgovara mijenjaj, napuštaj i ne razmišljaj. Jednostavno pobrini se za sebe. Bliske osobe u našim životima su ovdje kako bi učili jedni od drugih. Možeš ih prihvatiti ili se udaljiti. Pitaj se, što zapravo stoji na tom putu teških odnosa? Što je stvarna istina? Možeš li je prihvatiti tako kakva jest i da pri tome ne patiš? Sad imaš vrijeme za sebe. Dozvoli da te ova osama polako nudi odgovore i zdrave odluke. Nisi ovdje slučajno.
Nastoji mijenjati jutarnju praksu. Ta odluka je donesena sa namjerom da se ne desi rutina. Jutarnje buđenje je neizbježno, bar za sada. Pa onda krenem kombinirati. Čišćenje peći i loženje vatre, pranje suđa, slaganje kreveta, joga, šetnja sa pesima, jutarnja higijena, cijepanje drva, meditacija, pisanje dnevnika. Kako god okrenem, poprilično sam iscrpljen do ručka. Prvi obrok je u 13 sati, a večera je u 21 sat. Tako lako je skliznuti u rutinu i prepustiti se podsvjesnoj mehanici. Što je zapravo prioritet, a što je iluzija da se nešto mora. Prvih dana sam imao mapačo, amazonski duhan, i sa njim sam vrlo rado bježao u pauze i predahe od sebe samoga. Do njega se našao čaj. Kako mi godi njegov okus i pauza koju uzimam od sebe samoga. Čitanje knjige. O da, turanjem u tuđi svijet koji je pun mudrosti i discipline. Ne one discipline kakvu ja poznajem, to je duhovna disciplina. Knjiga me gurne u ono što poprilično svjesno izbjegavam, a to je duhovna praksa. Ali opet, shvatim da se i uz nju odmaram od sebe samoga. Nebrušeni dijamant dođe na red i tako se nađem sam sa sobom u položaju lotosa sa zatvorenim očima. Ubrzo krene igranka, dižu se misli, počinje da svrbi, od nekuda se javi bol. Nešto mi ne paše kad su oči zatvorene. Pitam se, a zašto? O, vatrice draga, kako li si potrebna u ove hladne noći. Hvala ovim drvima, hvala onome koji ih je pripremio tu. Morat ću mu neku pinku ostaviti, jer mislim da ovdje u Bosni se kaže od hvala nema ništa. Oj, divota. Odivšemu nas roždestvom Tvojim. Sedmodnevni post ću prekinuti sa večerašnjom obilnom večerom, a to će biti domaći sir, domaća jaja, gi, dvopek. I ovu dijetu ću završiti sa soli. Pošto u ovih 7 dana nisam koristio začine, niti sol, ni šećer, ništa. Znači samo je bilo ono riža na suho. Sad, jaja ću skuhati i jako se veselim. Zadnjih, 7 dana razmišljam o ovoj večeri. Kak je to smiješno, Ali dobro, naviknuo sam se već na malo hrane, fakat i kaj sam počeo po 300 grama pripremat riže, to mi je bilo previše. Znači, dao sam pesima. Mislim da bi mi bilo dovoljno, ajmo reći, možda 200 grama, 100 u prvoj rundi i 100 u drugoj, možda. A caka je u tome što nema šećer, što nema začina. I onda jednostavno, suhoparno je, ne? Ali svejedno raduješ se kad će, vrijeme ručke ili vrijeme večere. Oj ti velika i jako Romanio, tvoja cića zima, borove šume i divlje životinje što kroče kroz nju. Zahvalan sam na vašoj milosti. Mir koji si ponudila beskonačno je velik
u mom kaotičnom umu. Trebalo je da te prihvatim, kao i strah od divljih životinja. Svakim danom sam sve hrabriji, moji koraci zalaze dublje u tvoja šumovita njedra. A noću, kad oštra, ali čista zima pokuca na vrata, tvoja drva me griju, a i prijatelji se umire uz peć. Oni su čuvari, njihov lavež upozorava da je netko u blizini. Volim ih gledati kako njuškaju trag neke plemenite životinje iz tvojih prostranstava. Oj, Romanio, ti što posjeduješ divljinu i mir, zahvalan sam ti.